Bože, u pomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Već zora nebom sipa sjaj, i na zemlju se spušta dan. Sunčana zraka probija, nek bježi mrak zavodljivi. Odatle noćne utvare, raspršite se, misli zle. Umini grešna rugobo, što s tamom noć se donila. O višnji smirno molimo, u svojoj pjesmi jutarnjoj, da jutro nama posljednje u vječnoj svane svjetlosti. Sva slava Otcu vječnomu i jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim i sad i vječnost čitavu. Amen. A ti si blizu, Gospodine, i vjerni su putovi tvoji. I svega srca vapijem, Gospodine, usliši me. Tvoja ću pravila čuvati, k tebi vapijem, spasi me, tvojeg ću se držat svjedočanstva. Pretječem zoru i molim za pomoć, u tvoje se riječi uzdam. Oči moje straže noćne pretječu, da razmišljam o besedi tvojoj. Po svojoj dobroti, Gospodine, glas mi poslušaj, i po svojoj odluci poživi me. Primiću se koji me podlo progone, daleko su oni od zakona tvojega. A ti si blizu, Gospodine, i vjerne su sve zapovjedi tvoje. Odavno znam za tvoje propise, da si ih sazdao za svagda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. A ti si blizu, Gospodine, i vjerni su putovi tvoji. Nek uza me bude mudrost tvoja i potrudi se sa mnom. Bože, Otaca naših i Gospodine milosrđa, ti koji si riječju svojom stvorio svemir i koji si sazdao čovjeka mudrošću svojom, da vlada nad stvorovima tvojim i da svijetom upravlja u svetosti i pravednosti i da sud sudi dušom pravičnom, daj mi mudrost, prisjednicu svoga prijestola, i ne odbaci me između djece tvoje, jer sam sluga tvoj, sin sluškinje tvoje, čovjek slab i malovijek, nesposoban shvatiti pravdu i zakone, jer ako bi tko od sinova ljudski bio i savršen, ali bez mudrosti koja od tebe dolazi, opet ne bi ničemu vrijedio. S tobom je mudrost koja zna djela tvoja, koja je bila nazočna kad si stvarao svijet. Ona zna što je milo tvojim očima i što je pravo po tvojim zapovjedima. Pošli je s nebesa svetih i otpravi od svog slavnog prijestola, da uza me bude i potrudi se sa mnom, i da spoznam što je tebi milo, jer ona sve zna i razumije. Ona će me razborito voditi u pothvatima mojim i štititi svojom moći. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nek uza me bude mudrost tvoja i potrudi se sa mnom. Vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Hvalite Gospodina svi puci, slavite ga svi narodi. Silna je prema nama ljubav njegova i vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Kratko čitanje iz poslanice Filipljanima. Sve činite bez mrmljanja i oklijevanja, da budete besprijekorni i čisti, djeca Božja neporočna, posred poroda izopačena i lukava, u kojem svjetlite kao svjetila u svijetu. K tebi, Gospodine, vapijem, ti si mi utočište. K tebi, Gospodine, vapijem, ti si mi utočište. Ti si dio moju zemlji živih. Ti si mi utočište. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, k tebi, Gospodine, vapijem, ti si mi utočište. Obasjaj, Gospodine, one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega,
zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svi sine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Obasjaj, Gospodine, one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj. Bog je htio da Marija, majka Kristova, bude uzvišena nad sva stvorenja nebeska i zemaljska, molimo ga. Pogledaj na majku svoga sina i usliši nas. Dobri oče, zahvaljujemo ti što si nam Mariju dao za majku i uzor. Njezinim nas zagovorom posveti. Pogledaj na majku svoga sina i usliši nas. Učinio si da Marija bude pozorna na tvoju riječ i da ti bude vjerna službenica. Njezinim nas zagovorom udijeli plodove Duha Svetoga. Pogledaj na majku svoga sina i usliši nas. Ojačao si Mariju kad je stajala pod križem, a uskrsnuću svoga sina ispunio si je radošću. Po njezinu zagovoru olakšaj nam muke i učvrsti nadu. Pogledaj na majku svoga sina i usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, izvore i počelo našeg spasenja, daj da vazda u svom životu ispovjedamo tvoju slavu, a u nebu da te nikad ne prestanemo slaviti. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakog zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslovimo Gospodina. Bogu hvala.